Nizom sadržaja danas je obilježen 18. septembar, dan oslobođenja Goražda i dan općine i Bosansko-Podrinjskog kantona. Centralna manifestacija bila je zajednička svečana akademija u sklopu koje je održana i svečana sjednica općinskog vijeća kada su dodijeljena i općinska priznanja za pojedince i organizacije. 18. septembar, dan kada su jedinice Armije Bosne i Hercegovine 1992. godine prvi put oslobodile grad na Drini, stvarivši više od 600 km2 slobodne teritorije, zlatnim slovima upisane u historiju Goražda i Bosansko-Podrinjskog kantona i svjedočanstvo je herojskog otpora njegovih branalaca, ali svi njegovih stanovnika. Ovaj datum danas se obilježava kao dan općine Goražda i Bosansko-Podrinjskog kantona. Centralna manifestacija obilježavanja 18. septembra bila je zajednička svečana akademija u sklopu koje je održana i svečana sjednica općinskog vijeća općine Goražde. Na značaj ovog datuma, potrebe njegovog očuvanja i njegovanja i stalnog rada na poboljšanju razvoja i prosperiteta ukazali su prvi ljudi izvršne i zakonodavne vlasti kantona i općine Goražde. Okupljeni danas imamo razloga za ponos i slavlje što pripadamo ovom herojskom gradu i prostoru Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde, njegovoj dugogodišnjoj tradiciji i kulturi, njegovom skladnom suživotu i multietičnosti. Ali slavlje i ponos nameću prije svega obaveze. Obaveze koje imamo prema svima onima koji su svoje živote ugradili u našu slobodu i kojima dugujemo zahvalnost, ali također i obaveze prema mladosti i budućnosti ovih prostora. Rat je proizveo različite specifične pojave koje su vezane za ovo područje, a to je zaista jednu opkoljenost, izloženost teškim napadima, nedostatak hrane, holtanje, čudo bosanskog otpora i niz drugih stvari, što sve ukupno zaista daje puni legitimitet ovim prostorima da imaju jednu administrativnu jedinicu. Administrativnu jedinicu koja je prepoznatljiva u Bosni i Hercegovini i šire i koja mora biti prepoznata od svih nivoa vlasti i imati podršku u tom smislu i zaista mi smatramo da ta podrška neće ni izostati. U svom kontinuiranom radu nastojimo i uspijevamo biti koristan i poželjan partner na polju privredni, sportski i kulturni i sve druge aktivnosti od bitnog značaja za život na ovim prostorima. Šta nas to očekuje u narednih 12 mjeseci? Jedan posebno dinamičan period i posebno jedne aktivnosti gradnje, izgradnje na ovom području. Prvo ćemo nastaviti sa reformama, a zatim biti na raspolaganju svim privrednicima i domaćim i oni koji žele da ulažu sa strane, da budemo na raspolaganju 24 sata. To smo dokazali do sada, da možemo najbrže i najlakše svakom dati uredne papire. Na današnjoj zajedničkoj svečanoj akademiji kantona i općine upriličena je dodjela najvećih priznanja općine Goražde. Tako je priznanje počasni građanin općine Goražde dodijeljeno načelniku bratske općine Šahinbej Mehmetu Tahmazoglu, zatim pomoćniku načelnika bratske općine Keçioren Mustafi Aračo, te Hamedu Efendiću za izuzetan doprinos u promociji stabilnosti i ugledu Bosne i Hercegovine i općine Goražde. Priznanje zlatna plaketa općine Goražde pripala je Hasanu Tafru za izuzetan doprinos privrednom napretku i povećanje broja zaposlenih na području općine Goražde, zatim firme MK Bosne Goražde također za izuzetan doprinos privrednom napretku i povećanje broja zaposlenih na području općine Goražde i zajmu Šumanu za kontinuiran dugogodišnji rad u oblasti sporta kojim je povećao ugled općine Goražde, dok je priznanje srebrna plaketa općine Goražde dodijeljeno udruženju Kulturna baština Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde za izuzetan doprinos u zaštiti i promociji spomenika kulture na području općine Goražde, zatim Arminu Teroviću za izuzetan doprinos jačanju omladinskog aktivizma na području općine Goražde, Jefimu Muratoviću za izuzetan doprinos u oblasti sporta na području općine Goražde. Priznanje prijateljica općine Goražde uručeno je za B. Klaudiju Azimu Buja koji se nadu islamu za promociju i afirmaciju pozitivnog imidža općine Goražde.